kako to će biti izvrsno. Samo bih te htjela napomenuti da, da video mora biti nekakvih 20 sekunde do 25, ništa više. To ćemo. Znači, uzmemo pola keksića, jel tako? Damo joj nekakvu naredbu, kao recimo na šarku. Bravo. I onda joj damo lijepo dole keksić i kažemo na mjesto.